Srebrenik obilježava i slavi 15. februar iz 1333. godine kada je pod zidinama grada Srebrenika na obroncima Majevice tadašnji bosanski ban Stjepan II. Kotromanić uručio poznatu povelju delegaciji Dubrovačke republike. Srebrenik je u to vrijeme bio jedan od najljepših i najmoćnijih gradova i utvrda srednjovjekovne Bosne, o čemu svjedoči i činjenica da je u njemu stolovao Stjepan II. Kotromanić, poznata povelja Dubrovčanima, predstavlja prvi pisani dokument u kojem se spominje ime ovog grada. Ove godine se navršavaju 684 godine od potpisivanja povelje. Obilježavanje ovog važnog historijskog datuma za ovu lokalnu zajednicu počinje u nedjelju tradicionalnim pješačenjem kojeg organizira Planinarsko društvo Majevica. Što se tiče otvaranja, tu je provjeren jedan ansambl, već afirmisan šire na Tuzlanskom kantonu, Zefir. Oni će izvesti jedan svoj koncert. A prije tog koncerta imat ćemo promociju plakata i promociju skulpture profesora akademskog grafičara sa Omera Smajlovića. To je znači planirano za utorak, za srijedu imamo gradsko pozorište Živince, monodramu u izvođenju Elmira Krivolića, Američki san. Manifestacija Dani povelje prvi put je organizirana 2003. godine. Generalni pokrovitelj manifestacije je općina. Uglavnom, znači, pomaže nam još i turistička zajednica, ali glavni projekat je općina Srebrenik i općinski načelnik Nihado Mirović. Dani povelje prilika su i za prezentaciju turističkih potencijala ove općine. U Centru za kulturu i informisanje kažu da je prošle godine ovu općinu posjetilo oko 10.000 turista. U pripremi su i projekti koji će ovu bosansku ljepoticu učiniti još atraktivnijom.